Dobar dan, kolegice i kolege, evo sve vas srdečno pozdravljamo. Imali smo danas ideju napraviti zapravo presicu na jednom drugom mjestu, kod muzeja prekinutih veza, međutim nismo uspjeli organizacijski se oko toga dogovoriti. Poruka bi bila jako, jako dobra i na toj simboličkoj razini. Danas imamo namjeru tri stvari zapravo otvoriti. Prva je prokomentirati izjave, dakle, ministara i premijera od našeg prosvjeda do danas. To smo na neki način dužni napraviti, dakle, dati nekakav osvrt na prosvjed i na to šta se sad nakon prosvjeda događa i kakve poruke prema nama stižu od ključnih ljudi s kojima bismo trebali ovaj proces dovršiti. S druge strane, imamo jedan ozbiljan problem koji se valja u pozadini, na kojega također želimo upozoriti. I treća stvar, reći ćemo vam šta dalje. Šta i na koji način reagira politika nakon našeg prosvjeda? Imamo izjave premijera od prije koji dan koji govori da se trenutno razgovara sa čelnicima sindikata i da se zapravo završavaju, da se finalizira, kako je to on lijepo rekao, perfektuira zapravo uredba o koeficijentima. Ministar Beroš taj isti dan ističe kako razgovara sa liječnicima. Naš ministar, ministar Fuchs, daje izjavu da mu nije jasno zašto bi s nama sjeo za stol i da mu uopće nije jasno zašto je prosvjed bio rađen. Pročitat ću, da ne pogriješim u izričaju. Ministar Piletić kaže ovako: svi oni koji žele biti partner vladi, pazite, partner vladi, i boriti se za prava članova, uvijek će biti pozvani za stol. Ali nećemo šutjeti o onima koji žele sudjelovati u političkim aktivnostima pod krinkom sindikalnog djelovanja. Drage kolegice i kolege, ovo je potpuno neprihvatljivo. Dakle, da jedan ministar na ovaj način šalje poruku: ako nas podržavate, ako ste na našoj strani, mi ćemo s vama razgovarati, a ako niste, ako imate argumente, upozoravate na to da je naš posao određen loše, e ne, onda s vama ne razgovaramo, vi ste onda politizirani. Vi ste politikanti. To je neprihvatljivo. Uredba o vrednovanju treba dati kriterije temeljem kojih se onda kreiraju koeficijenti. Dakle, vlada nije imala uredbu o vrednovanju kad je kreirala koeficijente. Vlada za ove koeficijente nije imala nikakvu metodologiju u pozadini, nije imala nikakve orijentire, niti nikakva načela. U takvom procesu, naravno, niti da koeficijenti nisu mogli ispast dobro.